Dobrodošli na kanal Enigmatus, gdje otkrivamo najdublje misterije prošlosti i sadašnjosti. Danas donosimo priču o čovjeku koji je prema nekima otkrio ključ vječne mladosti, Grof Saint-Germain. Tko je on bio? Čovjek, legenda ili besmrtno biće koje hoda zemljom stoljećima? Pripremite se da zaronimo u tajnu koja i danas fascinira mnoge. Ko je bio Grof Saint-Germain? Za početak, zamislite čovjeka koji se pojavio na evropskim dvorovima, a nitko zapravo ne zna odakle je došao. Imao je sve. Neizmjerno bogatstvo, duboko obrazovanje i talenat za glazbu, umjetnost, znanost. Čak su i kraljevi bili fascinirani njegovim znanjem. Bio je poliglota, govorio je više jezika tečno, od francuskog do arapskog. No ono što je najviše zbunjivalo ljude oko njega nije bilo samo njegovo bogatstvo ni inteligencija, već činjenica da se činilo kao da nikada ne stari. Priče o Saint-Germainu su pravi izvor legendi. Francuski filozof Voltaire ga je opisao kao čovjeka koji nikada ne umire i koji sve zna. Bio je poznat po tome da nije jeo u javnosti, a navodno su neki tvrdili da ga nikada nisu vidjeli ni da pije. Umjesto toga, pričao bi o tajanstvenim napicima koje je navodno sam pravio, a mnogi vjeruju da je jedan od tih napitaka bio eliksir vječnog života. Njegova veza s alkemijom i besmrtnošću. Jedna od najvećih misterija vezanih za grofa Saint-Germaina je njegova povezanost s alkemijom, drevnom praksom koja je pokušavala pretvoriti obične metale u zlato, ali i otkriti tajnu besmrtnosti. Grof se smatrao majstorom alkemije. Prema nekim izvorima posjedovao je kamen mudraca, mitski objekt koji bi, navodno, davao besmrtnost i neograničeno bogatstvo. Ali stvar postaje još čudnija. Saint-Germain je viđen kako ulazi i izlazi iz tajnih društava kao što su masoni i rosenkreuzeri. Neki teoretičari vjeruju da je on zapravo bio vođa tih društava i da je skrivao tajne koje su nadilazile ljudsko poimanje života i smrti. Navodno je mogao kontrolirati vrijeme, prostor pa čak i sudbinu. Čovjek koji nikada nije umro. Najveći misterij naravno je njegova smrt, ili bolje rečeno nedostatak smrti. Prema povijesnim zapisima, tu počinje prava magija. Nakon njegove smrti, viđen je opet i opet u različitim dijelovima Europe. Naprimjer, nekoliko desetljeća kasnije, viđen je u Parizu tijekom Francuske revolucije. Ljudi su bili uvjereni da je riječ o istom čovjeku, da nije ostario ni dana. A to nije kraj. U 19. stoljeću navodno se pojavio u Italiji, pa čak i u Indiji. Ima onih koji tvrde da je viđen i u 20. stoljeću. Grof Saint-Germain postao je simbol vječnosti i misterije, osoba čija priča odolijeva zubu vremena. Zagonetka za vječnost. Zamislite ovo. Je li moguće da je Grof Saint-Germain doista otkrio tajnu vječnog života? Je li alkemija uspjela tamo gdje moderna znanost nije? Je li on bio samo briljantan prevarant ili nešto više, netko tko je zaista pronašao način da prevari smrt? To su pitanja koja ostavljamo vama, dragi gledatelji, da istražite dalje. Priča o Saint-Germainu ostaje enigma, baš kao i on sam. Moguće je da nikada nećemo saznati cijelu istinu, ali jedno je sigurno. Ovaj čovjek će vječno ostati u legendama i misterijama svijeta. Hvala što ste gledali Enigmatus. Ako vam se svidjela ova priča, ne zaboravite pritisnuti like, subscribe i zvonce za obavijesti. Ako imate vlastite teorije o grofu Saint-Germainu, podijelite ih s nama u komentarima.